54. obljetnica smrti sluge Božjega Frante Antića obilježena je u svetištu Majke Božje Lurdske u Zagrebu. Za proslavu Antićeva vjernici su se pripremali trodnevnicom, a na samu obljetnicu svečano misno slavlje predstavio je biskup varaždinski monsignor Josip Mrzljak. Svjestan svog skorog preseljenja u vječnost, 4. ožujka 1965. godine javno se ispovjedio moleći provincijala za odrješenje i pokoru. A našeg poznatog bibličara, fra Bonaventuru Dudu, koji je redovito očastio svetu zemlju, zamolio je: kada dođete do kamena svetoga groba, poljubite ga i za mene recite: Isuse, daj fra Anti da sveto umre. A osobito, kada dođete u dvoranu posljednje večer, recite: Isuse, hvala ti što si fra Anti dao milost da bude tvoj svećenik. Posljednjih 10 godina svog života Frante je proveo u samostanu Gospe Lurdske. Ispovjedao je mnoge, a među njima je bio pokojni kardinal Franjo Kuharić. U službi ispovjedanja jednostavnim je načinom kod ljudi uspijevao pobuditi osjećaj djelovanja Božje milosti. To je ono čega se i danas ljudi koji su još živi kao svjedoci sjećaju, ali to je i ono što ljude dovodi ovdje. Ima jako puno ljudi, to je zanimljivo, mladih, koji dolaze tu, žele se ispovjediti. Frante Antić za života je pomagao mnogima, kako je znao. Povezivao je one koji su spremni pomoći s onima kojima je ta pomoć potrebna. Manje je poznato da mu se danas svojim molitvama utječu i zaručnici koji se pripremaju za sakrament braka. To govori o njemu da je on bio čovjek Božji, da je se otvorio Duhu Božjemu i da je Duh Božji bio taj koji je njega poticao da on ljude vodi i putem obraćenja, i putem pokore, i putem karitasa, dakle kršćanske djelotvorne ljubavi, a pogotovo onda one koji su izabrali posvetu u svijetu, u životu, u braku, da se u tome Bogu posvećuju, da njihova posveta vrijedi jednako kao i posveta redovnika, redovnica i svećenika, dakle oni koji su izabrali drugi put. Otac Ante znao je reći da svaka posveta dolazi od milosti koju smo primili već na krštenju. A kako bi od Boga isprosili potrebne milosti, vjernici su se nakon svete mise zajedno s biskupom Mrzljakom okupili i pomolili na grobu budućeg blaženika.